Draga djeco, poštovani odrasli, Esselamu alaikum. Ja se zovem Fatima, a ovo je moj babo. Ja sam zamolila babu da nam nešto kaže o mjesecu Ramazanu. Ramazan je mjesec u kojem je objavljen Kur'an časni, koji je uputstvo, putokaz ljudima i jasan dokaz pravog puta i razlikovanja dobra od zla. Ramazan je mjesec ispunjen milošću, oprostom i oslobađanjem od vatre. Njegova prva trećina je milost, druga trećina je oprost, dok je treća, zadnja trećina, oslobađanje od vatre. Poslanik Muhammed alejhisselam je rekao, kada dođe mjesec Ramazan, otvore se džennetska vrata, džehennemska zatvore i šejtani se vezuju u lance. A babo, osim što trebamo da postimo, šta je još dobro da radimo u Ramazanu? Pa, Ramazan je mjesec u kojem se posvećujemo ibadetu i čitanju, učenju, zikru, svim tim pobožnim djelima koja više ili manje zapostavljamo tokom godine. A i zbog toga što u tom mjesecu svako djelo vrijedi više nego u drugim mjesecima. Taj posebni mjesec je nama milost od Allaha subhanahu wa ta'ala, prilika da tražimo oprost, prilika da se očistimo od grijeha i da zaradimo na našoj vagi dobrih djela. Nažalost, ako se osvrnemo na našu današnjicu, posebno kod nas Bošnjaka, primijetit ćemo jednu tužnu činjenicu. Ramazan je kod našeg naroda većinom postao mjesec dobre hrane, druženja, sjeljenja poslije teravih namaza, ispijanje kahve do kasne sahate itd. Žene su preokupirane psihički prvo time šta da spreme za iftar, a onda i fizički jer više od pola dana provedu spremajući tu silnu i obilnu hranu. Pa nakon iftara ostaju opet zauzete pranjem suđa i čišćenjem kuhinje. Zašto je to tako, babo? Zašto se žene toliko opterećuju? Pa žena iz želje da udovolji svojoj porodici, da pripremi što ukusnije jelo svojim ukućanima, optereti sebe do te mjere da je to spremanje tako izmori i iscrpi da jednostavno više ne ima snage niti energije za bilo kakav drugi ibadet. Jednostavno jedva čeka da isprati goste, opere suđe i umorno padne u postelju. Ovo nije cilj i svrha Ramazana. Ovaj mjesec je milost i vrijeme za ibadet, kako za muževe i sinove, tako i za supruge i majke. Pa i njima treba omogućiti da imaju vremena i da se posvete ibadetu i svojim duševnim potrebama. Dobro, babo, ti bolje poznaješ neke stvari od mene, pa možeš li uputiti nekoliko savjeta našim gledaocima? Prvo, trebamo se zadovoljiti skromnom sofrom, jednostavnom hranom, onom koja ne zahtjeva previše vremena, komplikovanog pripremanja i zamaranja. Poslije iftara svi ukućani mogu pomoći pri dizanju sofre. Ako se ide u džamiju na teraviju, a imaju se manja djeca, muž bi mogao olakšati supruzi pri spremanju djece za izlazak. Nakon teravija namaza, iako smo svi željni druženja i razgovora, trebalo bi da muž uzme u obzir da je supruga vjerovatno umorna i djeca nervozna, pa tako s poznanicima i društvom ne bi trebao da se dugo zadržava u razgovoru u džamiji ili ispred džamije. Rani odlazak u postelju je veoma bitan tokom Ramazana, kako bi se lakše probudili na noćni namaz i ibadet, a također i na sehur. I obavezu buđenja možemo podijeliti. Jednu noć supruga budi, drugu noć budi suprug. Ako, dragi brate, nisi osoba koja voli da rani, pa ipak prepustiš to svojoj supruzi, koja je vjerovatno i onako na to navikla, onda joj predloži da poslje podne izvedeš malo djecu u park ili šetnju,
kako bi ona mogla malo da prilegne i da se odmori. A babo, ja sam čula da se kod nas Bošnjaka nisu miješali muškarci i žene na sjelima. To je bilo davno prije, jel tako? Da, kćeri moja, to je šerijetsko pravilo. Nažalost, još uvijek često se mogu naći pomiješana sjela gdje muškarci sjede u istoj prostoriji sa ženama. Ako je to, brate, kod vas u okolini običaj, ti počni da ga mijenjaš. U tvojoj kući ti uspostavljaš red. Pa lijepo i na dostojanstven način pokaži braći prostoriju gdje će oni da sjede, a tvoja supruga neka povede sestre u drugu prostoriju. Neka vam ne bude neugodno, jer poštujete šarijetsko pravilo. Možda bi i neko drugi htio s ovim da počne, ali se ustručava radi reakcije komšija, pa budi ti taj koji će ovaj sunet i pravilo da oživi. Možemo još reći i to da je poznato kako je poslanik alejhiselam hvalio lijepo jelo, a ako mu se nešto nije svidjelo, šutio bi. Tako i ti, brate, suzdrži se od kritika ako ih imaš prema hrani koju je tvoja supruga pripremila. Ako je nešto presoljeno, zagorjelo i tako dalje, strpi se na tome. Tvojoj supruzi sigurno nije bio cilj da tebi ili gostima pripremi neukusno jelo. Ako je neko jelo manje uspjelo, ne obraćaj na njega toliko pažnju. Ne komentariši ga, pogotovo ne pred gostima, već skreni gostima pažnju na nešto što je veoma lijepo uspjelo. Možda je pečenje ispalo odlično, možda je kolač lijep i ukusan itd. Tako ćeš biti primjer i drugoj braći kako da se ophode prema svojim suprugama i brinu o njihovim osjećajima. Dobro, babo. Mislim da je dosta za ovaj put. Molim Allaha subhanu wa ta'ala da se svi okoristimo ove savjete. Molim Allaha Đelešanuhu da primi naša djela, uveća naša dobra djela, da nas očisti od grijeha, da poveća našu međusobnu ljubav i razumljevanje, da nam olakša, a ne oteža. Amin. Bošnjaci ustaju, Bajram namaz klanjaju, svi Bošnjaci ustaju.